Danas govorimo o najučestalijim raspravama u Europskom parlamentu. Europski parlament godinama je bio jednostavan forum za rasprave u svojstvu isključivo savjetodavnog tijela. Međutim, na temelju neposrednih općih izbora za parlament i aktivnog djelovanja njegovih zastupnika, parlament je uspio osigurati veće ovlasti i steći status jednakog partnera u postupku suodlučivanja s vijećem. Parlament kontinuirano odgovara na najnoviji razvoj događaja u svim važnim pitanjima i promjena programa ne predstavljamo problem kako bi se Uniju pozvalo na djelovanje. Parlament se sastaje na plenarnoj sjednici svakog mjeseca u godini osim u kolovozu, u Strasbourgu na sjednici koja traje 4 dana. Posao na sjednici uglavnom je usmjeren na rasprave i glasovanja, a 7 klubova zastupnika koji predstavljaju sve ideološke tendencije Europskog parlamenta dogovaraju pitanja koja će raspravljati. Neke od glavnih tema oko kojih Europski parlament raspravlja su proračun Europske unije, trošenje EU novca iz raznih fondova, Europska središnja banka, radnici u Europskoj uniji i zemalja trećeg svijeta, ilegalne migracije, šengenski prostor, širenje Europske unije i nove države članice. Osim ekonomskih i graničnih tema koje se tiču Europske unije, rasprave se vode i oko pitanja koja se na kraju svode na ideološka pitanja, a to su rasprava oko prava na abortus, zaštita okoliša, klimatske promjene, rodna ideologija itd. Europski parlament aktivno raspravlja o potezima Europske unije koji se tiču međunarodnih kriza, a služe za zaštitu kako kontinenta i zajednice, tako i međunarodnog prava i ljudskih prava. Rasprave koje se uvelike poprate su rat u Ukrajini, sankcije Rusiji i Bjelorusiji, stanje na Kosovu, unutarnja politika Bosne i Hercegovine, demokratski standard i vladavina prava u Srbiji, rat Izraela i Palestine itd. Ekipa, to bi bilo to od ovoga videa, vidimo se u sljedećem.